Odigran je 18. međunarodni malonogometni turnir Agram 2020 organizaciji ŽNK Agram, te uz pomoć Hrvatskog nogometnog saveza, Zagrebačkog nogometnog saveza grada Zagreba. Doživjeti punoljetnost ženskog međunarodnog turnira za svaku je pohvalu vrijednim organizatorima koji, eto već 18 godina za redom, u Zagreb dovode ekipe registriranih veliko nogometnih klubova u više dobnih kategorija iz Hrvatske i inozemstva. Ovaj vikend smo odradili uspješno seniorski pogon i kadetski pogon, to jest u 17. Subota smo imali seniorke, podijeljene u dvije grupe sa 4, znači ukupno 8 ekipa. Međunarodno, naši dobri prijatelji uvijek sa strane su Slovenci, Maribor, Radomlje, naši dragi prijatelji iz Breznice, iz Crne Gore, domaćin našeg turnira Agram, naši gradski prijatelji ŽNK Dinamo i ostatak koji je tu sudjelovao. Turnir kao turnir smatramo da je bio relativno dobro popraćen u jutarnjim terminima zbog velikog broja dječaka i djevojčica koje pohađaju ovu školu. Današnjim danom smo zaključili u 17 kadetski turnir, isto također podijeljeno dvije grupe od 4 ekipe. Naporno dosta za djevojčice, puno utakmica, bili smo vrlo zadovoljni i sa prikazanim vještinama ovih djevojčica. Na glavnom seniorskom turniru igralo je 8 ekipa raspoređenih u dvije grupe po 4. Nakon razigravanja po grupama u polufinale su se plasirale iz A grupa domaćice iz Agrama i slovenski Krim Jet, a iz grupe B Dinamo i Sarajevo. Sarajke su u polufinalu savladale Agram sa 3-0, dok su igračice Krim Roll Jeta sa 2-1 bile bolje od igračica Dinamo. Na kraju seniorskog turnira prvo mjesto otišlo je u Sarajevo, koje je s visokih 8-0 pobjedilo Krim Roll Jet, dok su igračice Dinama također s visokih 6-1 pobjedile ekipu Agrama u utakmici za treće mjesto. Za najbolju igračicu turnira proglašena Ivana Stanić iz Dinama, dok su Sarajke uz prvo mjesto uzele i pehare za najbolju strijeljkinju Armisu Kuć i najbolju vratarku Enveru Hasanbegović. Bilo je dobro, šteta kad se nije, kad nije došlo malo jačih ekipa iz Austrije, Slovenije i Hrvatske, kako su prošle godine znali. Čestitam Sarajevu na osvojenom turniru i nadam se da se vidimo i do godine. Ovo je već 18. godina turnira u Zagrebu gdje je slavna organizacija bila na velikom nivou i mnogo sam, da kažem, sretna što svake godine urade ono najbolje. Turnir je organizovan na najbolje moguće nivou. Ova nagrada za mene došla na osnovu mojih sajgrišta, sami su me izbacili i srećna sam za to. Kao što smo spomenuli, turnir je igran i u tri mlađe kategorije. U kategoriji kadetkinja do 17 godina starosti najbolje su bile domaće mlade igračice ispred Maribora, te treće plasarnik Sarajki. U ovoj kategoriji također je nastupilo 8 ekipa. Najbolja igračica i najbolja vratarka u ovoj U17 kategoriji dolaze iz Agrama, a to su Teja Šaban i Tamara Pilja, dok su sa po 6 golova najbolje streljkinje bile Glorija Slišković iz Sarajeva i Nina Mela iz Radomlja. Zadnji dan turnira odigran je i turnir u dvije mlađe dobne kategorije. U kategoriji U15, dakle djevojčica rođenih 2005. i mlađe, najuspješnije su bile djevojčice iz Rijeke, koje su u finalu bile bolje nakon izvođenja sedmeraca protiv vršnjakinje iz Krima. Rijeka Krim Jet 2-1. Treće su bile igračice Agrama, koje su pobijedili mađarski Ferencvaros s minimalnih 1-0. I u ovoj kategoriji imamo i posebna priznanja, a nagradu za fair play osvojila ekipa Ferencvaros. Ovo je stvarno velika čast, jer stvarno se trudim i pokušavam napraviti sve bolje. Pokušavam biti što bolja i ovo je stvarno velika čast. I turnir je bilo super sa svojim curama i stvarno nema boljega. Dobila sam za najbolju strijelkinju na turniru. Sviđalo mi se i sretna sam što smo osvojili prvo mjesto. Finale je bilo teško, ali sa curama i sa trenerom smo postigli dobar uspjeh. U najmlađoj konkurenciji u 13 prvo mjesto otišlo je domaćim djevojčicama iz Agrama, koje imaju najbolju igračicu streljkinju, Luanu Vanjak, te najbolju vratarku Enu Martinić. Finalna utakmica puno lijepih poteza i nadigravanja u regularnom dijelu nije donijela pobjednika. U nastavku raspucavanja sedmeraca, uspješnije i spretnije je bila ekipa Agrama od igračica Donata iz Zadra i zasluženo osvojila zlato. Utakmici za treće mjesto djevojke iz Osijeka su bile uspješnije slavili protiv Rijeke i tako se okitili bronce. Na turniru je bilo lijepo, na finalu je bilo napeto i oko penala, ali bilo je lijepo i zabavno i osvojila sam nagradu za najboljeg igrača i najboljeg strelca. Bilo mi je super na turniru i osvojila sam nagradu za
najbolju golmanicu. Imam puno novih prijateljica i bilo mi je super. Uz čestitke pobjednicama idu i čestitke organizatorima predloženih Željkom Kurevijom, a pohvale su došle od strane sudionika. Dobra organizacija, dobre tekme, naporne tekme. Mogoče je bilo primerno za malo kasneje v tem mesecu, ampak za začetek priprav kar solidno. Bilo je sve super, odlično, završili smo kao seniorski tim na prvom mjestu. Danas smo učestvovali sa kadetskom ekipom. Odlična je organizacija bila, da pohvalim, završili smo na trećem mjestu, bila je odlična ekipa i moram pohvaliti što se tiče mladih ekipa da je izuzetno jak turnir. Što se tiče ovog općenito turnira, moram da se stvarno zahvalim fudbalskom klubu Agram i vidi se baš da se radi i da je iz godine u godinu sve bolji i bolji turnir. Ovaj hvale vrijedan turnir i ove godine imao snažnu potporu Zagrebačkog nogometnog saveza i Hrvatskog nogometnog saveza koji najavljuju jačanje potpore ženskom nogometu u Hrvatskoj. Zahvalio bih domaćinu ženskom nogometnom klubu Agram na odličnoj organizaciji ove godine u kategoriji kadeta U17, zasluženo u finalu osvojili prvo mjesto. Turnir je kao i svake godine jako dobro organiziran, sudjeluje odlične momčadi ne samo iz Hrvatske nego i iz inozemstva i nadam se da će i sljedeće godine biti još bolji turnir, a ženski nogomet će uvijek imati podršku od strane Zagrebačkog nogometnog saveza i mi se nadamo, kako se zove, da ćemo i malo pomoći i Agramu i ženskom nogometnom klubu Dinamu u razvoju tih mlađih dobnih kategorija, koliko budemo u mogućnosti i stojimo na raspolaganju i sa svim svojim i znanjem i financijskim sredstvima nadamo se da ćemo puno pomoći, a nadamo se da sljedeće godine će turnir biti još bolji i još jednom čestito bi domaćinima ženskom nogometnom klubu Agramu na odličnoj organizaciji i odličnom turniru. Koristim priliku prije svega se zahvaliti organizatorima ovoga već sad izuzetno tradicionalnog turnira koji se uklapa u nogometne aktivnosti Hrvatskog saveza i naravno Županijski nogometni saveza. Svi zajedno činimo velike napore u zajednici sa našom svjetskom FIFA organizacijom, odnosno sa kontinentalnom UEFA organizacijom, osobito u tijeku zadnje dvije godine, a isto će se nastaviti s tim programom i sljedeće tri godine, gdje će savez izdvajati znatno veća sredstva nego prije za popularizaciju nogometa kod djevojaka, odnosno ženskog nogometa. Prije svega u stvaranju boljih uvjeta, a to podrazumijeva ne samo poboljšanje uvjeta vježbanja, naravno igranja, nego i financiranje od njih aktivnosti koje će omogućiti da se poveća broj treninga djevojaka u klubovima Hrvatske prve i druge nogometne lige, što bi bilo suštinski jedan bitan korak naprijed u razvoju ženskog nogometa. Također će se uložiti i osposobljavanje kolega trenera, trenerskog kadra, da bi objedinjenim zajedničkim akcijama, ali ovdje moramo naglasiti da je izuzetno važna aktivnost klubova. Nije dovoljno samo da se financira neka aktivnost, nego da se ona praktički i provodi i uvjeren sam da će klubovi koji se bave ženskim nogometom u Hrvatskoj prihvatiti taj dodatni novi program i poboljšati i povećati svoje klubske aktivnosti. Što se tiče na reprezentativnom nivou na razini Županijskih saveza, osobito Saveza Hrvatske, to nikad nije bilo sporno. Povećat će se broj kampova, povećat će se broj uzrasta, a kroz to i broj odgovarajućih utakmica. Što se tiče godišta, nećemo čekati 15-16. godinu, nego će se ranije djevojke uključivati i naravno da jedna od bitnijih aktivnosti u tome će biti popularizacija ženskog nogometa u školama. Dakle, tu je izvorište kadrova i mi svi koji se bavimo nogometnom aktivnošću smo obvezni doći tamo na izvorište i pripomoći te osnovne akcije. Evo još jedan put bih koristio priliku čestitati organizatorima ženskom nogometnom klubu Agram, kao i svim sudionicima, znači igračicama, trenerima, voditeljima, nogometnim sucima, ali i gledateljima koji su i jučerašnju i današnju priredbu
popratili u, što se kaže, iznad prosječnim brojnošću, a navijanje je bilo kao da smo bili na utakmicama velikog nogometa.